On je novi miljenik i publike i kritike. On je veliki Perica iz kultnog Golikovog filma Tko pjeva zlo ne misli. Ali on je i moj kolega s klase i jedan od najtalentiranijih glumaca naše generacije. On je Živko Anačić, a ja sam već 20 godina zaljubljena u njega. Ja sam Živko Anačić i 20 godina sam zaljubljen u Jelenu Veljaču. Živko, zašto se skrivaš od publike svih ovih 20 godina, od kad ja znam koliko si genijalan? Nije istina da se skrivam, jer svaki dan zapravo u novinama piše gdje sam, ili u Exitu, ili u Gaveli, tako da... To je dobar verbalni trik, ali ono na što mislim je da si jako puno toga odbijao, što znam jer sam ti i ja sama molila da radiš neke stvari koje bi te približile tvoju genijalnost, ponovno ću reći širokoj masi. Imala sam dojam, a i to je malo dio tvog karaktera, da zapravo uopće nisi sklon izlaganju i da nekako jako odvajaš slavu od glume i javno izlaganje od performativne umjetnosti. Super pitanje. Ja nikad nisam nekako strateški ulazio u poslove. Ne znam, išao sam tamo gdje me vuklo, a vuklo me u kazalište više. Vuklo ne. Što, srce? Da. Kako te Brešan pridobio na snimanje? To je Vinko Brešan, autor najgledanijih hrvatskih filmova i mislim od prvog sastanka mi je bilo jasno da radim sa redateljem visokog kalibra i to me natjeralo da budem nekako od početka na nekoj visini zadatka. A kad si prvi put pogledao kultni film Golika, na kojem se, ajmo reći, blago temelji ovo što ste vi snimili sada? Prvi put sam ga gledao kad sam tek došao u Zagreb na studij s 18 godina, znači kasno, direktivi našeg zajedničkog prijatelja i kolege Ivana Glovackog, koji je bio jednostavno šokiran da ja to nisam pogledao kao jedno remek djelo, i ispostavilo se da je imao pravo. Jel ga Aleks tvoj sa 9 godina već pogledao Golika? Je, pogledao je. Što kaže? Pogledao je Golika i jako mi je bilo zanimljivo, zato što sam mu ga prije gledanja objasnio sam mu radnju, objasnio sam mu otprilike likove, što može očekivati, znao je unaprijed što gleda i bio je oduševljen film, što je samo još jedan pokazatelj koliko je to Golikovo remek djelo. Da, i da govori svim generacijama. A jel tebe inspirirao mali Perica? I koliko uopće nekog može inspirirati lik tog, ajmo reći, neznajućeg, sveznajućeg pripovjedača u liku malog djeteta koji svojom naivnošću i nevinošću prepričava život odraslih? Jer to je ta ljepota tog lika u Golikovom filmu. Da, pa ne znam, meni je logičan bio taj neki slijed da je odrastao u jednog povučenog melankolika na neku foru, jer je uvijek bio nekako svjedok događaja oko sebe, nikad nije bio... Sviđa mi se to povučeni melankolik, to je kao da opisuješ Živka Anačića. Da. Jesu li glumačke obitelji prokletstvo ili blagoslov? Jesu li... Ne, blagoslov su, kako ne. Mislim, raditi ovaj posao, a imati nekoga u sebe iz obitelji na koga se možeš i referirati, potražiti pomoć i... Mislim da samo može... Jesi li tražio Sačinu pomoć ikada u životu? Jesam. Tražio sam pomoć... Je li bio okrutan ili velikodušan? Ne, bio onako kakav... Hvala mu što je bio takav kakav je bio. A to je? A to je vrlo... Gdje je držao jednu distancu, ti plovi sam, ako me zatrebaš, tu sam. Tražio sam prvi put pomoć od njega prije prijemnog za glumu, kad smo zajedno upali na glumu. I preslušao me nekih pola sata, rekao mi uglavnom neke glavne smjernice, nije visio nadamno. Jel ti rekao da si talentiran? Ne, nije mi ništa rekao. Rekao mi samo u kojem smjeru trebam raditi, nije visio nadamnom kao, ne znam, neki albatros ili... Tako da mi je, ne znam, sad iz današnje perspektive vidim da je imao jedan odličan pedagoško-bratski pristup. Misliš li da bi uopće razmišljao o glumi da Saša nije bio glumac pa redatelj?
Mislim da bih, nisam se za ništa drugo imao uhvatiti osim, ja mislim da smo bili ti ja četvrti osnovni kada je izašla legendarna kultna Spikom na spiku, ne? Da, i onda to privuklo, počeo sam to izvoditi u razredu, počeo sam to izvoditi na svakom satu razredne zajednice jer je tako razred htio. Onda bi ja to svoje malo odglumio. Tek nakon toga se sjećam da je Saša upisao akademiju i onda sam shvatio, pa to može biti posao zapravo. Da. I to te spasilo? Pa sigurno, ko zna što bi sad bio? Da, vjerojatno da. I kakav je bio mali Živko, jel volio publiku? Bio je puno rasterećeniji, da. Da. A veliki Živko? Je kontaminiran je sa dosta toga. Tipa? Pa mislim da je to svako dijete je slobodno i čisto i pametnije od nas sviju, od nas starijih. Mislim nekako u tom smislu, kužiš? Kužim. Jesi li se bojao prije premijere Velikog Perice? Jer htjeli ne htjeli, usporedbe su tu. Da. Barem za medije, jer je to na neki način clickbait naslov. I znao si ili ste znali da će toga biti. Je li ti bilo strah? Je, kako ne. Pa možeš i sama zamisliti kako je prije. Ali inače, imao sam priliku raditi na naraciji, pa sam u studiju pogledao dosta toga prije premijere, pa su mi prvi dojmovi bili odlični. A zapravo i dojmovi već na setu nekako dobiješ predosjećaj u kom smjeru to ide. Znači, ljudi iz tehničke ekipe kako reagiraju na ono što se događa ispred kamere. Svi ti mali neki znakovi su mi dali naslutiti da radimo nešto dobro. Nakon 20 godina u Zagrebu, osjećaš li se kao Zagrepčanin ili Slavonac? Da, znam kad je svanula ta godina da sam pomislio da sam jednu godinu duže u Zagrebu nego u Osijeku. Potpuno nam to izbacilo, više ne znam, sad kad me to ovako pitaš, ne mogu definirati uopće. Ne mogu definirati što sam. Osjećanje u Zagrebu, još uvijek nekako. Još uvijek? Da. I nemam ništa protiv toga. Pa da, to je zapravo lijepo, da imaš dva identiteta, možeš izabrati s koje ćeš ladice u kojem trenutku uzeti. Uvijek je bolje nego, dvije ladice su uvijek bolje nego jedna. Tako je. Penzija na moru ili penzija u ravnici? I sve bih dao da mogu ići u penziju na moru, ali ne, nažalost morat ću završiti patriotski u Osijeku s komarcima. Jesi li mi oprostio onaj jedan politički nekorektan komentar o Osijeku koji sad nećemo govoriti, ali me samo zanima je li mi je oprošteno? Oprošteno ti je bilo tog časa, zato što mislim u tom je bilo pola istine. Balašević ili Škoro? Balašević. Gitara ili tamburica? Gitara. Kazalište ili film? Kazalište. Film ili serija? Nakon rada s Vinkom, serija. Koliko ti je tužno kad putuješ Slavonikom do Osijeka i gledaš kako Slavonija izgleda danas, koliko je prazna i kad čuješ sve priče tamo onoga što se dešava ljudima koji nisu umjetnici, nego koji su, stavit ću navodnike, obični ljudi, jer ti znaš da ja mislim da smo i mi obični ljudi, ali ipak imamo tu privilegiju djelovanja u jednoj zajednici koja nas na drugačiji način prihvaća i na drugačiji način živimo. Tužno. Tužno kada prođeš 100 km i ne vidiš ni jedan automobil, i sjećaš se nekih vremena od i prije rata i nakon rata i nekakav smjer u kulturi i cijela jedna, ja bih nazvao izgubljena generacija rođena 60-ih, 70-ih godina zbog rata, zbog ovog, zbog onog. Prilično tužno to, ali opet čini mi se da je dosta tih ljudi nekako ta svoja slomljena srca u Osijeku pretvorila u neku vrstu umjetnosti. Kad te najviše vuče srce? Ujutro, kad si s djetetom, kad si sam, nakon neke predstave, kad se vraćaš doma, kad te najviše vuče srce? Najviše me vuče sa sinom, jer želim
mu nekako približiti to što je meni bilo divno u Osijeku. Najljepši trenutak u Osijeku? Najljepši trenutak u Osijeku, vrlo lako, ljeto 2011. Ako se ne varam, svjetsko prvenstvo u Južnoj Africi, dolazak mog brata iz Nizozemske, Nizozemska došla do finala, sagradili smo još jednu sobu na vikendici i više nismo morali spavati svi na jednom krevetu. Eto, to. Najljepši trenutak u Zagrebu? Bio sam u Norveškoj. Najljepši trenutak je bio kada mi se rodio sin, a ja sam malo ranije nego što je bilo najavljeno, a ja sam baš u tom trenutku bio na 5 dana u Norveškoj na snimanju jednog studentskog filma i ja, to je bio taj trenutak kad sam bio u Oslu.